da nanesemo takve udarce da Srbi praktično nestanu. Odnosno da ono što nećemo odmah zahvatiti da mora kapitulirati u nekoliko dana. Prema tome, taj predviđeni plan koji smo imali za sutra trebalo bi prerazmotriti i modificirati. Kad čujem vaše prosudbe i vaše mišljenje, znači onda ću donijeti odluku, ali znači, da ponovim, nije glavna zadaća deblokada Mostara, jel? Nego je Bihaća, nego je Mostara, zato što mi pada na pamet, jer vjerojatno će oni dolje čačkati nešto na tom području da bi nas svezali i da bi nas upozorili ako mi idemo da imaju i oni mogućnosti, razumijete, od Neretve, što im ne odustaju, jel, pa do Dubrovnika. Prema tome, nije nam glavna zadaća Bihać, nego je nanošene na nekoliko pravaca takvih udara da se srpske snage više ne mogu oporaviti, nego da moraju kapitulirati. Kod toga možemo računati da se u tom području Jugoslavija neće angažirati izravno. I noćas su održali sjednicu svoje vlade i pozivaju, osuđuju našu agresiju, pozivaju međunarodnu zajednicu da osigura prestanak neprijateljstva i političke razgovore. Sam, vi ste vjerojatno čitali svi moj odgovor Akašu. Jeste li ni prema tome, kao što ste vidjeli, jer on je ultimativan, ali je već jutros Stoltenberg došao Šareniću i kaže da bi se to moglo popraviti u onom smislu kao što je predsjednik tražio i da oni predlažu da se između kninskih Srba i nas održe sastanak u Ženevi u četvrtak. I predlažu svoju delegaciju koja bi bio Miren Novaković, to je nagrajala, njihov ministar Vojnović, pa Macura, pa Prijić, jel? I da, mole svakako da bude na čelu naše delegacije predsjednik ureda Šarenić. Ja sam Šareniću rekao da može načelno reći da mi jesmo za pregovore, ukoliko prihvaćaju oni na moje uvjete koje sam postavio u svom odgovoru Akašiju, ali da on neće biti na čelu delegacije ako dođe. Tako da i to možemo, znači, još danas će